Međimurska županija krenula je sa inicijativom uvođenja takozvanih vaučera ili kupona za mještane, to jest korisnika minimalne zajamčene naknade. Pa postavljam pitanje gospodinu županu, može li županija dati inicijativu za vaučere ili kupone prema Ministarstvu za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku? Mišljenje sam da bi se na taj način osiguralo namjensko korištenje sredstava i redovito podmirivanje svih obaveza prema javnim tvrtkama. Da, i mi i Međimurci smo otvorili tu temu, tema je važna, nekad je, što je najnevjerojatnije, nekad je to bilo tako riješeno. Tko i zašto je nešto što je dobra praksa, kao što se često kod nas dešava, promijenio u lošu praksu, to je pitanje. Naravno da mi snažno podržavamo, ne zato što bi htjeli ići protiv socijalno ugroženih kategorija, ne, niti govora, ne. Nego jednostavno zato što ovo nema smisla. Mi isplaćujemo socijalne naknade od kojih veliki dio tih ljudi i živi u romskim naseljima, a tamo niko ništa ne plaća, ne. Ni čistoću, ni vodu, ni struju, niti djeci bilo kakav trošak, ne. Zdrava pamet bi rekla, ne, da se najprije sve ono što je obveza iz te pomoći plati, zato služi vaučeri, a ostatak da se onda plati za neke druge namjene, ne. Takvu inicijativu je u razgovorima sa gospođom Murganić već i službeno pokrenula Međimurska županija. Mi ćemo pokrenuti, o tome je već bilo govora, ne, već je tema bila otvorena i od strane općina, bili ste i kod mene, i Cestica je bila ne, baš Petrijanec je tu glavni, ne, Petrijanec. Da, smatramo da to treba učiniti i uputit ćemo i usmeno ću razgovarati, zamolit ću gospođu Murganić, a i pismeno ćemo upozoriti na to da je nužno, da je vrijeme da se to mijenja, ne. U korist svih, ne. Jer mislim, mi možemo napraviti to da Čistoća prestane odvoziti, ne. Pa ćemo vidjeti šta će se desiti za 2 mjeseca, ne. Mislim, ti isti ljudi će se naći zatrpani u gomilama smeća, ne. Evo, da, napravit ćemo to.